Uzorci vode iz rijeka Spreče i Bosne nizvodno do Doboja su poslani na analizu, a rezultate se očekuju u što skorijem roku. Stanovništvu priobalnih područja u blizini Lukavca, Gračanice i Doboja i dalje se ne preporučuje korištenje vode iz ovih rijeka za bilo koje svrhe. Pukotina je zatvorena, napravljen je jedan pomoćni nasip ovdje koji spriječava da ono što je izašlo na poljoprivredno zemljište usled eventualnih padavina ne bi se ponovo, da tako kažem, raskvasilo i završilo u rijeci Spreči. Bazična tekućina iz takozvanog Bijelog mora, koja je rijekom Sprečom dospjela do Doboja, nije otrovna po čovjeka, ali je primjetan veliki pomor ribe zbog promjene pH vrijednosti vode. Uzrok pucanja nasipa još je nepoznat. Ne možemo ništa reći, mi smo već angažovali Rudarski institut koji ima stručnjake iz te oblasti da uradi uzroke pucanja, da uradi tu analizu. I vlada Tuzlanskog kantona će tražiti da se utvrde i eventualne odgovornosti svih onih koji su propustili učiniti određene postupke ili nisu poduzeli preventivne radnje kako ne bi došlo do ovog incidenta.